Dobro večer, poštovani gledatelji. U večerašnjoj ćemo emisiji pričati o nezavisnoj državi Hrvatskoj. Pošto je ovo današnje političko ozračje u mnogo čemu određeno onim što se događalo tih 4 godine postojanja te države, a pošto smo sve što smo čuli, saznali, naučili u posljednjih 70 godina o tom razdoblju, čuli od neprijatelja te države, ja sam odlučio u večerašnjoj emisiji ugostiti onu drugu stranu, odnosno uvjetno rečeno prijatelja nezavisne države Hrvatske, pa ćemo pokušati cijeloj toj našoj priči dodati malo svjetla. Sa nama u studiju večeras je Vladimir Fuček, počasni predsjednik Hrvatskog domobrana. Gospodine Fuček, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo da pozdravim još gledatelje Osječke televizije i slušatelje Cro Radio Sidnija. Gospodine Fuček, vi ste 28. godište, znači 1941. godine imali ste 13 godina. Pa ipak neka sjećanja su ostala, možda su se kasnije još malo rekapitulirala, pa ajmo dakle krenuti od početka. Dakle, 1941. godina, ožujak, travanj, napad Njemačke na Jugoslaviju, dolazi nekakav Ante Pavelić s nekakvim ustašama. Recite, što se to znalo, čulo o tim ljudima te 1941. u travnju mjesecu kada oni dolaze u Zagreb? Naime, ovako ja sam rasao i odgajan u obitelji koja je dosta aktivno djelovala u političkom tadašnjem životu. I mogu reći sada, jasno da se je teško vratiti u ono razdoblje prije 74 godine, ali mi se to razdoblje dosta usjeklo u pamćenje. Naime, Europom je harao rat. Njega smo više saznavali manje iz tiska jer ljudi su manje kupovali novine, više su bili ako su išli u kino vezani za one žurnale gdje smo vidjeli zapadno bojište, rat koji se događao tamo negdje. Međutim, svi su osjećali razgovori ovih starijih da je rat tu negdje i kod nas. I onda su došli oni događaji, potpis Osovinskog pakta od strane Jugoslavije. Tada se već govorilo to, neki time smo se spasili, neće biti rata, dok su neki govorili, sad tek bude rata. I onda je došao 6. travanj, objava rata Njemačke, što su ljudi doživjeli sa jako velikim strahom, znajući da zapravo se Jugoslavija nema čime boriti, jer smo vidjeli da ta vojska u stvari i nema neko naoružanje. Moj otac bio pozvan u rezervu, bio je gore po šatorima na groblju u Šestinama. Tako rekoć, jedva su imali puške, municiju su dobivali samo ako je išao na stražu i sada su krenuli negdje prema Bjelovaru kao tobože na obranu. Stizale su različite vijesti u to vrijeme. Moramo znati da je to vrijeme kada je u Hrvatskoj valjda, barem u onoj okolini gdje se ja bio, 99% ljudi bilo orijentirano na HSS i na Mačeka, koga se i nije zvalo doktor Maček, nego vođa. Na periferiji gdje sam ja živio, bila je u običnom selu, u Remetama, bila je jaka HSS-ova organizacija, postojala je i Mačekova zaštita. Oni su čak imali neke vježbe i tako dalje. Međutim, to je dosta uznemirivalo, uglavnom, to je prostodušan svijet bio. I sad su osjećali da se nešto događa. Letili su avioni, na Mirogoju gore sam vidio bateriju protuavionskih topova, na otvorenoj livadi, sve nekako nije ulijevalo povjerenje, a podoficiri, baš kod te bitnice protuavionske, oni su pjevali kako idu i bit će skoro u Beču, jer Hitlerovi tenkovi su od kartona, jer on nema željeza. I tako su te takove priče i pričice kružile. I onda smo u jednom trenutku saznalo se je da se u Bjelovaru nešto događa, da se vojska rasula. Kako je moj otac bio tamo, to se jako mnogo o tome
pripovjedalo i otac se uspio javiti da je njegova jedinica rasturila se. Dolazi, čuje se na radio, nisu ljudi imali radioaparata, tamo jedan susjed ima pa ga je stavio na balkon da mi svi slušamo. I tada se preko radija javlja radio postaja Velebit. I onda čujemo za ustaše Antu Pavelića. Naime, Ante Pavelić nije bio nepoznat u običnom janstvu. Čulo se kao Frankovca. Ne? To su veli Frankovci, ovdje potiče iz tih redova i tako dalje. Studenti su bili dosta orijentirani, pravaški i prema Paveliću. Recimo, tada su se ispisivale parole ŽAP. Kratica, da živio Ante Pavelić. Pa bi to drugi prebrisavali. Znalo bi se i u gradu dogoditi da negdje u predvečerje, recimo, dok je korzo ili tako dalje, nekoliko mladića istrči, viče ŽAP, ŽAP, ŽAP i tako dalje. Prema tome, on je bio poznat kao političar. Pravaštvo je isto bilo poznato, ali tada on ipak nije bio u prvom planu. Dobro, i 10. travanj, proglašenje države, kakva je atmosfera bila u gradu? Slušajte, to je danas je teško opisati to. Vladalo je uglavnom jedna euforija iz dva razloga. Jedno, jer je proglašena konačno Hrvatska država. Sad imamo svoju državu. A drugo, vladalo je taj prostodušni svijet je tada, kao moja baka, rekla, hvala Bogu, rat je gotov. Ne? Tu je došla vojska, tu više gotovo, kaj ima? Sad je proglašena naša država, hvala Bogu, rat je gotov, niko nije poginuo ili je malo poginulo. Ne? Tako da je, velim vam, oduševljenje bilo iz dva razloga. Ja se sjećam kao dijete, da hoću vidjeti sad tu vojsku. Pa sam se išao dole s tramvajem sa Mirogoja. Dole Medveščak je bio onaj drvored na Kesterova, on je bio pun tenkova sa strane. Vidim te dosta, oni se svi peru, briju se i tako dalje. Znajte, nekako jedan drugi vojnički svijet nego kojega smo mogli vidjeti ono jugoslavensku vojsku koja je nikako naoružana, koja nije imala... To su bili njemački vojnici ili ustaše? Njemački vojnici. A ustaše, to još to se tek najavljivalo da će doći. Dobro, onda, dakle, proglašenje nezavisne države Hrvatske, onda jedno vrijeme valjda bio malo mira, ali kada počinju dolaziti vijesti o prvim nekakvim Slušajte, dolazili su već vijesti u to razdoblje tog raspada Jugoslavije. Naime, ljudi je bilo i koji su služili vojni rok, a i bilo ovih rezervista širom zemlje. Tako se, recimo, doprli su glasovi da u Slavonskom Brodu, Bosanskom Brodu, da tamo četnici, vojnike koji su se razoružali i tako dalje, da ih napadaju. Zatim, recimo, Mačekova građanska i seljatska zaštita se naoružala i ako je negdje još vidjela kako u postrojbu kraljevske vojske razoružavala je. Tako da tu je bilo raznih vijesti, ali pomalo su dolazile da uglavnom četnici napadaju one koji se vraćaju kući iz vojske. Jer je kao rat gotov, a oni eto ga, ne, oni će i dalje. Dakle, govorilo se uglavnom četnici. I zaštita, i to u Bosni najviše da se događa, tako da je jedina tada policijsko-vojna snaga koja je mogla nešto biti je bila Mačekova građanska zaštita. Tada počinje ustrojavanje Hrvatske vojske. Počinju se osnivati i ustaški odredi. Da, recite, dakle, prvi puta kada ste vidjeli te ustaške vojne formacije, kakav je dojam na vas to ostavio? Prve ustaše sam vidio ove koji su se vratili iz emigracije, jer oni su od gore na Markovu. Dobro, kad su već bili kao vojska ustrojeni. A poslije javljali su se sada dobrovoljci. Gledajte, to je bilo jedno vrlo difuzno razdoblje. Recimo, postojali su kao domobrani, nosili crvene kape pa su izvali crven kapice. Ustaška vojnica uglavnom je tada nastajala kao dragovoljačka vojska, razumijete. A domobranstvo se počelo formirati kao redovna vojska
koju će se služiti vojni rok i pozivati rezervisti i tako dalje. Dobro, sad ćemo pogledati insert iz jednog filma, pošto smo ovih dana u ozračju međunarodnih nagrada naših filmova, jer jedan naš film je u Cannesu dobio nagradu. Dakle, sad ćemo pogledati insert iz filma, iz dokumentarnog filma Straža na Drini, koji je dobio nagradu na festivalu u Veneciji. To je bila Mjedena diploma 1942. godine. Redatelj, producent, scenarist i montažer bio je Branko Marjanović, poznat kao redatelj filma Ciguli Miguli, a snimatelj bio je Branko Blažina, snimatelj filma ima Ne okreći se sine, Kuži stari moj i cijeli niz drugih filmova u distribuciji Hrvatskog slikopisa. Dakle, sad ćemo vidjeti scene Crne legije, kako su izgledali ti vojnici i to, dakle, radi se o borbama u istočnoj Bosni. To se govorilo tada u uspostavljanje istočne granice na Drini. Pa molim režiju prilog Crna legija. Im Kampf gegen diese Aufständischen hat die legendäre Schwarze Legion das größte Heldentum bewiesen. Die kroatische Wehrmacht eilte den bedrängten Brüdern zu Hilfe. Ein erbarmungsloser Kampf begann. Die Horden der Banditen, die sich Partisanen nannten, wüteten mit hemmungsloser Grausamkeit und barbarischer Wildheit. Die Hilfe musste schnell und nachdrücklich sein. Gospodine Fuček, tu vidimo neke kadrove iz borbi. Molim reći da nastavimo prilog, ne? Dakle, iz borbi 1942. Možete komentirati kratko ovdje, ne? Pa gledajte, poznato je da je Francetić osnovao nazvanu kao Crna legija, ustašku vojnicu u Sarajevu za obranu istočne Bosne, jer su u to vrijeme u istočnoj Bosni harali četnici, teški pokolji bili muslimana, tamo imamo Foča, Goražde i ti krajevi. I za obranu tog stanovništva i državne granice, jer uglavnom ti četnici su dolazili iz Srbije, uz njih i partizani, jer u to vrijeme su oni nekako bili pod istom komandom, jer ono je bila vrhovni štab kraljevske vojske, dobrovoljačke vojske i partizanskih odreda. I za obranu tog teritorija formirana je jedna postrojba od sarajevskih mladića. Prozvani su Crna legija jer su im odore sašivene od sukna koje je bilo jedino nađeno tamo na raspolaganju. I oni su uspjeli doći na granicu. Dobro, ajmo sad pojam ustaša. Ne? Crna legija slovi u nekakvom javnom prostoru kao formalno nekakva zločinačka vojska. Kakav je bio dojam o ustašama, recimo Crnoj legiji u to vrijeme? Pa slušajte, koliko je moglo dopirati i dobišti ljudi, ta vojska je bila cijenjena. Po hrabrosti, po svemu. Recimo, upravo je dobila na ugledu oslobađanjem i spašavanjem stanovništva u istočnoj Bosni. I tu je stekla i vojnički ugled čak i kod protivnika, jer se ta postrojba cijenila. Što ustaša? Gledajte, taj pojam u hrvatskom narodu postoji i kao vojnički termin. Nekada su ustaše zvali tamo rezerviste ili takozvane treće pozivce koji bi se u slučaju rata pozivali, to su bili ustaše. Jer i u domobranstvo poznaje ustaške pukovnije, ali kao Dobro, kad ste vidjeli ustaške vojnike u gradu, kako su izgledali, kakav je bio dojam? Znali smo, u prvo vrijeme su to bili uglavnom dragovoljci, kasnije su to bili isto tako dragovoljci sa određenih područja koje su se branile, baš teritorijalno.
tada se i mnogi koji su bili u domobranu voljeli bi biti u ustašama. Zbog čega? Jer oni nisu išli sa svog područja dalje u prvo vrijeme, nego su bili formirani upravo da brane svoje selo, svoj grad, svoje mjesto. A ustaše su bili, dakle, kao neka udarna... Tako da, a inače su smatrani kao elitnim. Je li se pričalo o ustašama kao nekakvim zločinom? Da li se znalo da čine nekakve zločine? Da li su se ljudi bojali ustaša? Ja to ne osjećam. Ja kao, možda sam ja subjektivan, ali ja kao dječarac, on je za mene bio vojnik kojega sam onako gledao kao primjer nešto. Pa možda sam upravo i zbog toga i otišao u vojnu školu. Jer oni su branili Hrvatsku državu. Ja sam bio odgojen u tom duhu da Hrvatska treba imati svoju državu, a kad smo ju već imali, da ju se brani. Prema tome, ja sam gledao u tome vojnika kao da je neko izazirao možda od njih. A slušajte, bilo je ljudi koji su imali različita politička uvjerenja, pa su možda i tu. Morate znati da je komunistička promidžba bila vrlo agresivna. I ona je najvećim crnilom se bacala na sve ono što je bilo izvan pokreta koje je trebao braniti bratski Sovjetski savez, kako su ovdje rekli. Da, mogli bi reći slično kao i danas. Recite, kad ste prvi put čuli za partizane i što se i njima govorilo? Da, prvo vrijeme se samo govorilo o četnicima. Ja sam nekako za partizane negdje oko zimi 41. na 42. Možda negdje poslije Božića saznalo se za akcije veli partizana na Kordunu, na Baniji, oko Like. Došli ljudi koji su izbjegli. Tad se već čulo da oni protivnike... Jeste li čuli, evo sad će biti 22. lipanj, dan antifašističke borbe, nekakav ustanak tamo, Brezovica, Sisak. Jeste li čuli u Srbu, 27. srpanj, ustanak partizanski? Pojma nisam imao o nekim njihovim datumima. Znalo se da postoje kao gerilci, se ono govorilo, znao sam da ruše pruge, da postavljaju mine. Recimo, to je bilo strašno kad se čulo da su negdje putnički vlak digli u zrak, da su ljudi stradali. To je bilo strašno. Već kasnijih godina, recimo, mina pod vlak koji je išao iz Siska za Zagreb, koji je vozio đake. Morate znati da između Siska i Zagreba nije bilo gimnazije. Nije bilo škole, da su išli đaci tim vlakom u Zagreb u školu, da su se vozili radnici na posao, da su vozili seljaci svoje proizvode na tržnicu, da su mljekari vozili mlijeko u Zagreb. I zamislite, i taj vlak, to se dizalo, digli su ga u zrak. Da, to se danas zove terorizam, a da, onda i se ljudi zvala... stradali. I jasno da su to ljudi doživljavali kao kako bi to čovjek rekao, eto ga, hajdučiju. Sad ćemo pogledati isto jedan kadar iz filma Straža na Drini gdje se vide partizani. Pa molim režiju kadar partizani pa ćemo malo prokomentirati. Odnosno zarobljavanje partizana. Da, evo, kako je to izgledalo u životu? I na kraju ovdje vidimo zajedno četnike i partizane na ovoj grupnoj fotografiji. Moramo malo biti, nastojati biti objektivni. Ovo je uradak koji je očito bio u promidžbene svrhe, i tako dalje. Međutim, ono što se vidi ovdje je to četnička šubara i
troroga kapa koja je kasnije nestala. Pa je izmišljena Titovka koja je ličila dijelom na rusku vojničku kapu, a dijelom, ako se je malo raširila, na šajkaču. Razumijete? To je ono što sam ja uvijek doživljavao, moram priznati, i ne mogu se ni danas od toga oteti. Četnik, partizan za mene je isto. Da, tu na zadnjem kadru smo vidjeli zajedno. To je čak vrijeme kad su oni imali zajedničku komandu. Te kasnije je dolazilo kod njih do razilaženja. Dobro, recite kada su bile, dakle, znamo neke velike bitke, Sutjeska, Neretva, recimo Kozara. Što se od tih bitaka za vrijeme dok se to događalo znalo u NDH? Slušajte, o nekakvoj, kao ono, bitka za ranjenike, pa ovo, pa ono i tako dalje, o tome se nije tako znalo. Znalo se da se u Hercegovini, istočnoj, tako dalje, vode teške bitke, a te vijesti smo dobivali preko hrvatskih vojnika koji su bili prošli Štokera u gore obuku, pa su pod njemačkom komandom, ono što su govorili, vraža divizija i tako dalje, tamo ratovali. Nekakva borba za ranjenike, ne, to je jednostavno, partizani su bježali, spašavali se. Sutjeska, ne znam da ste bili tamo, ja sam bio poslije rata tamo i kažem vam, tamo je samo mogao kaplar dovesti vojsku. Što vam to znači? Pa, oni su toliko bježali u nadi da spase vrhovni štab, da su žrtvovali vojsku i doveli ju na pozicije koje su bile sa vojničkog stajališta i teško održive. Neodržive, jel? Zašto? Tamo su ginuli Dalmatinci. Kako je onaj neki komadant, što smo i učili i tako dalje, Crnogorac, rekao za jednu položaj neke dalmatinske brigade, borit će se do posljednjeg čovjeka, jasno, do posljednjeg Hrvata, do posljednjeg Dalmatinca. Jer tamo su bile postrojbe unovačenih vojnika iz Dalmacije. Ljudi koji su mislili da će se boriti protiv Talijana za oslobođenje. Dobro, koje su bitke bile poznate u vrijeme NDH? Pa ovdje se recimo čulo za obranu Gospića, koja je bila legendarna. Čulo se za bitku oko Bihaća. Čulo se za Travnik. Tamo se vode bitke. A moram priznati ono što se kasnije Dedijer opisao, 7 ofanziva, to nekako po tim imenima, po tim razdobljima je nepoznato. Znalo se za teške bitke koje se vode na području Kupres, Tomislavgrad, Livno. Razumijete, za to se je znalo. Ali nekakove ofanzive, pa bi bilo ovo, ono, to ne. Znalo se, evo, čulo se za Kozara, gdje je narod bio dignut iz sela, to Bože posako da će biti poklan i satjeran u šumu, gdje na koncu su ih i zarobili i tako dalje, taj narod stradao kao ono se kaže kolateralna žrtva, jer je jasno u takvim operacijama stradaju civili. Taj narod je bio otjeran sa svojih ognjišta. Ne da su ih tjerala njemačka ili ustaška ili domobranska vojska, nego su ih partizani digli, odveli u šumu svojom propagandom lažnom i doveli do one katastrofe. Kako je bilo naoružanje? Evo sad ćemo pogledati jedan prilog, jedan insert iz ovog filma gdje se vidi malo ta tehnika s kojom su raspolagale ustaške domobranske formacije, pa molim režiju prilog Borba. War den Banditen heiß, diesen Söldlingen Moskaus und Londons. Selbst Kirchen haben sie als Unterschlupf für Überfälle benutzt. Aber die kroatischen Soldaten haben ein Nest nach dem anderen, einen Unterschlupf nach dem anderen ausgehoben.
Evo, tu smo vidjeli dakle razne vrste strojnica, tenkova, topova, šljemova. Ne izgleda mi to da je to bilo najmodernije naoružanje u onom trenutku. Gledajte, hrvatske oružane snage su kronično patile od manjka i municije i oružja. Ono što su oni dobili je bilo dijelom što je zaplijenjeno i ostalo od starojugoslavenske kraljevske vojske. Tu je bilo nešto modernijih topova, Škoda, proizvodnje Češke i tako dalje. To su prepustili Njemci. A Njemci su jako škrto i jako pazili što se naoružanja tiče. Dobivalo se uglavnom, eto vidjeli se Schwarzlose, ove teške strojnice, zastarjele. To je iz Austro-Ugarske još, ne? Da, to zastarjelo naoružanje, to je dobivala Hrvatska. I mauzerke, vrlo rijetko onaj šarac takozvani ili uopće strojopuške i tako dalje. To je vrlo rijetko, a ako je već dobio, nije municije bilo dovoljno. A što se tiče topova i toga, uopće ne. Do pred kraja rata, u biti, što se tiče tenkova i motorizacije, vrlo malo, vrlo slabo, vrlo škrto. Vidjeli ste one tankete male, to talijanske, to je tako. To je koliko je bilo ljudi, koliko je bilo to? Dvoje ljudi unutra? To bi moglo, što se ono kaže, na prste zbrojiti. Dobro. Spominjali ste ranije Kozaru. Kad se govori o Kozaru, govori se o djeci. Sad ćemo pogledati jedan prilog o djeci koja... Naime, iz dosta izvora sam čuo kako su za vrijeme NDH je Crveni križ ili razne institucije Caritasa se brinule za djecu. Ovdje ćemo pogledati jedan prilog na tu temu pa ćemo ga onda prokomentirati. Molim, režija, prilog djeca. Selbst ihre eigenen Kinder haben die Partisanen auf Gnade und Ungnade dem Hunger und dem Tode ausgeliefert. Die kroatische Staatsregierung sorgt für ihr Unterkommen in besonderen Lagern, lässt ihnen nach den Tagen des Elends, des Hungers und aller möglichen Krankheiten volle ärztliche Hilfe angedeihen und gewährleistet ihnen ein menschenwürdiges Dasein. Da, evo, recite kako je bio organiziran i kako je uopće postojao taj jedan karitativni dio te države, dakle, briga za one kojima je potrebno. To je jedna, baš ta djeca i to je jedna tužna priča. Jer ta djeca, nakon što su borbe prestale, ostala su tamo bez igdje ikoga. I vojska koja je bila ih je prikupila. Ta djeca su bila neishranjena, bolesna. Morate znati, tada je vladala velika ušljivost, pjegavi tifus. I toj djeci je tada trebalo pružiti pomoć. I ona se organizirano pružala. Čak je država organizirala, Crveni križ i tako dalje, i pomagala one koji bi, kao što je Caritas, odnosno crkva, da pomognu toj djeci. Tako da su ta djeca i u Zagreb bila dolazila. Tu su ih, odmah prvo je bilo ono da ih se na jedan način očisti od ušiju i tako dalje. Da bi onda građani su dolazili pa su ih mogli odvoditi k sebi. Koje nije niko uzeo, a takvih je bila većina, oni su bili smješteni, posebno je crkva, časne sestre, Crveni križ.
Svi su se brinuli o tome da se ta djeca negdje organizirano smjeste kao u domove i tako dalje. Jer nije tu bilo samo takozvane pravoslavne djece. Bilo vam je tu mnogo muslimanske djece i isto tako katoličke djece. Recimo, ja u vojnoj školi, na mnoge koji su došli u vojnu školu, jer su kao đaci ostali bez roditelja, poginuli im, bili ubijeni od četnika, partizana. I onda, a kako su išli u škole imali, a tamo na tim područjima nije radila više škola, onda su ih doveli u vojne škole da idu na obrazbu. Možda je manje poznato da je bio sistem školovanja vojnog od osnovne škole. Postojalo je u Sarajevu odgojilište u kojoj su već sa 7 godina primani đaci. Tu su prvenstveno bila djeca koja su stradala jer su im roditelji bili ubijeni. Dobro. Idemo sad na još jedan od kontroverznih simbola nezavisne države Hrvatske, a to je logor Jasenovac. Što se znalo o logoru Jasenovac i što se o tome pričalo? Da, znalo se da postoji logor Jasenovac. Znalo se i moglo se i pročitati da je neko upućen tamo jer je ili iz preventivnih razloga ili je upućen jer je sudjelovao u nekakvim tajnim akcijama protudržavnim ili je surađivao sa ilegalnim grupama i tako dalje, pa je bio upućen tamo na boravak. Znalo se i među građanstvom da su isto tako bili i neki židovi tamo upućeni, masoni, pa konačno bio je upućen i Vlatko Maček i mnogi drugi intelektualci. Znalo se to o tome. Šta su pričali ljudi koji su izašli iz logora? Pa bilo je ljudi koji su izašli iz logora. I šta su pričali, kako je bilo? Morao je raditi, jer, pazite, to su bili radni logori. Tamo je bilo i različitih radionica. Recimo, ja sam čuo za jednoga koji je bio kao puškar, da je tamo radio u nekakvoj, bila tvornica, kako se kaže, za proizvodnju oružja, automatskog i tako dalje. I on je radio kao majstor. Jesu li ljudi pričali o ubojstvima, maltretiranjima, Gledajte, mučenjima? tu sad imate, dok si s jedne strane čuo da je to logor koji je ovako po strogim režimom i tako dalje, s druge strane ste, isto je, jer gledajte, vijesti su kolale. Znate, nije bilo, radio je govorio službeno, a ono ovako su se od usta do usta širilo i reklo se da tamo se maltretiraju zatvorenici i tako dalje. Jasno, jer gledajte, ona strana koja je bila protiv režima, ona je govorila da je to zato sa teškim uvjetima logor i tako dalje. A ova strana koja je bila, hajmo reći, državotvorna, koja je htjela državu, ona je govorila tamo su oni koji su ili dizali vlakove u zrak ili ono. Ja. Dakle, neko ko je nešto učinio. A je li se baratalo s nekakvim brojkama o 50-100 tisuća ubijenih ili tako nešto? Kakvi? Pa to nije to niko nigdje. Zamislite vi 50.000 ljudi. Pa to u bitkama nije ginulo. Gdje bi, ma kakvi. Da. Recite kada su donešeni... O tim ciframa sam ja čuo negdje pod konac 45. 6. Onda se počelo baratati s nekakvim većim. Recite kada su donešeni ti rasni segregacijski zakoni, kad su, ne znam, Srbi su se prvo morali iseliti u južni dio grada, kad su Židovi morali nositi oznake, kada su počeli drugi, dakle, na oblici maltretiranja i iseljavanja. Kako su ljudi na to reagirali? Da, to su ljudi nisu odobravali i to su ljudi teško doživjeli, znajte, jer svi smo mi imali poznanike i Židove i pravoslavne i tako dalje i recimo jako teško smo doživjeli taj nošenje tog žute, jer to se u prvi mah su morali nositi na lijevoj strani prsiju i čak na leđima, što je bilo, kako bih to rekao, ljudi su to teško doživjeli.
bez obzira kakve su bili inače orijentacije. Tako da se poslije to ublažilo toliko da su nosili jedan okrugli znak samo na prsima, da su te krpice nestale. Međutim, opet se s druge strane imali ovako, jako mnogo liječnika su bili Židovi. I mogu reći vrlo dobri i oni koji su jako dobro surađivali s narodom, koji su i pomagali narodu. I tako da došlo je, znajte, do ljudi pa čemu? Pa to je doktor koji mi je liječio djecu, koji mene liječi, koji mi je liječio oca i tako dalje, pa su se zalagali za njih. I moram priznati da je bilo i kod određenih dužnosnika se čulo da su se zalagali. Ako znadete da se dogodilo, veli u Bosni hara pjegavac, tifus pjegavi, isto tako ima puno sifilisa i tako da, veli pa treba liječnike poslati dole hitno na liječenje. Mahom su na taj način Židove, da ih se spasi, jer su Njemci vršili pritisak s druge strane. Znate, ako ste u dnevnom životu vidjeli da se negdje loše ponašalo u svakodnevnom životu prema nekom koji je Žid, to ste mogli vidjeti eventualno od Njemca. Kako je to izgledalo? Jer gledajte, recimo, ako je imao ovu oznaku, znao bi njemački vojnik pljunut. Razumijete? Tako da oni su... Zatim i na njemačkom pisalo ovo je dućan koji je židovsko vlasništvo u početku i tako dalje i tako dalje. Naš svijet to nije odobrao, bez obzira ko je bio i šta je bio. Možda je bilo nekoga ko se je htio posebno... Kakav je odnos bio prema Srbima? Sad gledajte, ja sam išao i u gimnaziju sa Srbima i moram priznati, mi kao dječarci, mi nismo imali neke s njima u svakodnevnom životu. No, oni su dijelom, nekoji su otišli u Beograd koji su bili, se reklo, možda istaknuti i tako dalje. Tako da nije ih više bilo u školi. Školsku godinu 40-41 završila je takozvani Viktorija svjedodžbama, gdje smo svi prošli, pa i oni koji su imali po jednu negativnu ocjenu, jednako smo prošli razrede. Već u sljedeće školske godine, 41-42, više nije bilo Židova u razredima, znajte. Nije ih bilo. I ja znam za moje koje sam ja poznavao, to jedan je bio sin inženjera, jedan je bio liječnika. Oni su otišli na Rijeku, na Sušak se onda reklo. To je bilo pod talijanskom upravom. Oni su tamo i ti su se cijelo vrijeme rata nekako zadržali i spasili u Italiji. Jel? Dobro, idemo sada na onaj dio odnos Hrvata i muslimana. Pošto su muslimani u NDH kolokvijalno bili prozvani cvijeće hrvatstva, pa molim režiju prilog Hrvati i muslimani iz istog filma koji smo već danas gledali. Kroaten mohamedanischen Glaubens, in deren Adern reines kroatisches Blut fließt, haben im Kampf die Befreiung von den Banditen Hekatomben Opfer gebracht. Ihr Blut floss in Strömen. Die mohammedanischen Geistlichen haben in den Moscheen den Glauben an eine schönere Zukunft des kroatischen Volkes hochgehalten. In Frieden und brüderlicher Eintracht müht sich der bosnische Bauer katholischen oder mohammedanischen Glaubens in gemeinsamer Arbeit ums tägliche Brot. Dakle, bratska sloga hrvatskog i muslimanskog naroda. Je li to tako bilo? Pa sad gledajte ovako. Ja mogu svog iskustva govoriti. U vojnoj školi bili smo muslimani i katolici. Bilo je i pravoslavnih isto. Mi smo u skladu sa onom službenom politikom da smo svi Hrvati,
samo različite vjere. I mi smo to tako se i ponašali. Jer gledajte, recimo bio je doručak, molitva, prije svakog bila je molitva, koja je bila, moglo bi se reći, neutralna. U onome nije se Isus ili tako da, nego Bog. Molili su ga muslimani držeći na molitvu ruke. Molili smo ga i mi katolici i kršćani. Oni su imali hranu prema pravilima, jel da, tako da nisu imali masno, nisu svinjetinu, imali su posebne obave. Oni bi petkom išli negdje, dolazio bi vjeroučitelj koji ih je, i oni su svetkovali petak, tako da smo dužnosti njih oslobađali u petak. Oni su zato obavljali dužnosti u nedjelju kad smo mi išli na misu. Kakav je bio odnos među... I mi smo bili tako da smo se mi družili. Kako je običan svijet? Slušajte, to su dvije ipak kulture. Naime, šta je? Zagrebčani koliko su imali kontakta? U Zagrebu je bilo je trgovaca, muslimana, intelektualaca i tako dalje, koji su čak bili vrlo hrvatski nacionalno opredijeljeni i djelovali kao takovi. I tu nisam vidio. Evo ga, recimo, u mojem tazbinstvu isto tako je bilo brak između... Recite, kad su postavljeni minareti oko Meštrovićevog paviljona, džamije? Da, to su doživljavali ovako. Mi koji smo na neki način bili u tom duhu bratstva sa muslimanima, mi smo to odobravali da su oni dobili, da su zaslužili, jer je bilo puno vojnika, hrabro su se borili i tako dalje i tako dalje. A neki su odmah počeli prigovarati s nekih, čovjek bi rekao, više umjetničkih razloga, da je to devastacija umjetničkog paviljona i tako dalje. Mada moram priznati, ja sam laik zato, ali je bilo vrlo skladno su djelovala ona 3 minareta. Kažete, muslimani su se kao vojnici hrabro borili na hrvatskoj strani. Dapače. Koliko je bio njihov udio i kako je to izgledalo? Pa sad slušajte, zavisi u čemu i tako dalje. U početku su oni bili uglavnom domobranstvo kao novačeni, ali je bio velik dio u ustaškoj vojnici, posebno sa onih područja gdje su i partizani, odnosno četnici, vršili pokolje. Ja recimo, evo ga, jedan od osnivača počasnog blajburškog voda, ne jedan, 2, 3 su muslimani. Jedan koji je još sada živ, kojega cijenim, je tamo iz područja Srebrenice, kojemu su čitavu familiju pobili i on je kao 14-15 godišnjak, prihvatila ga ustaška vojnica. I on je kao takav vojnik se borio i danas se osjeća Hrvat. Idemo sada na Antu Pavelića. Pogledat ćemo sada prilog o Anti Paveliću, pa ćemo ga prokomentirati gdje se vidi, dobro, to je isto dakle iz tih promidžbenih materijala gdje se prikazuju kako je to ljudi dočekuju Ante Pavelića, ali evo budemo prokomentirali pa ćete nam reći je li to bilo tako. Pa molim režiju prilog poglavnika. Unverhofft kam in Dörfer und Städtchen und überall wurde von einer großen Menge umjubelt und mit der herzlichen Liebe seines dankbaren Volkes aufgenommen, welches in ihm den Erwecker der staatlichen Unabhängigkeit und den stärksten Verteidiger der kroatischen Freiheit erblickt. Tränen der Freude und große Begeisterung waren der schönste Beweis grenzenlosen Vertrauens, welches Bosnien dem Führer der Ustašenbewegung entgegenbringt. A mnoštvo svijeta bez prestanka čeka da još jednom vidi svoga poglavnika. Jednako srdačno kao što je dočekala poglavnika, Koprivnica se i oprostila od svog visokog i dragog gosta. Ovako, gdje god ima Hrvata, tu sva srca biju za poglavnika i nezavisnu državu Hrvatsku. Evo,
Da, Kako je to izgledalo? točno je, ovo je isto tako jedan promidžbeni uradak. Ali činjenica je da čini mi se da je to bilo u jesen 43. ili tako nekako. Njegov put Pavelićev preko Zagorja obišao Podravinu. Činjenica je da je bio srdačno dočekivan. Jer gledajte, to su već krajevi koji su osjetili i onu drugu stranu. Oni koji su osjetili i partizane, koji su morali hraniti partizane, koji su isto, im djeca morala se skrivati da ne budu mobilizirana u partizane i tako dalje i tako dalje. I tu je bilo i određenoga radosti da dolazi, evo ga, sad je došao je znači vojska je tu, sad će biti spašeni od napada ovoga, onoga i tako dalje. No, to su krajevi gdje je poslije toga još puno bitaka prošlo. Uzmimo do pada Sremskog fronta praktički Podravina, osim onih malo krajeva tamo koji su izvan glavnih prometnica većih mjesta, uglavnom je bila još uvijek u rukama Hrvatske oružanih snaga. Dobro, ovdje smo vidjeli Pavelić se rukuje s ljudima. On Pa nema gledajte, čuvare oko njega. Je li da, on pa tako gledajte, on hodao? je išao među narod. Ne znam da li, Zagrebčani se moraju toga sjećati. Travanj, mjesec 45. godine, Pavelić na čelu vlade ide od Radničkog doma preko Jelačić placa na Gornji grad pješice, bez ikakvih onih velikih osiguranja sa strane. Što su ljudi govorili o Paveliću? Da li su ga poštivali, mrzili, A osporavali? slušajte, Kako je bilo raspoloženje? zavisi od toga ko je kako politički bio Koliki je opredjeljen. bio omjer, recimo, da su bili neki izbori? Je li bi on pobjedio na izborima 44. primjerice? Ne? Nisam siguran da bi baš pobjedio, znajte. Jer, gledajte, tada je već posebno, recimo, 44. godine i tako dalje, jaka je bila anglofilska struja. Ni za partizane, ni za ustaše, da za Hrvatsku državu, ali nekako doći u kontakt, nekako sa zapadnim saveznicima, naročito kad je kapitulirala Bugarska, pa Rumunjska, pa Finska i tako dalje. Jel da, evo ga, veli, to je uzor po kojemu bi trebalo nastupiti. I jaki su bili anglofilski nastrojeni krugovi, znajte. I dosta utjecajni, mogu reći, imali su i dosta utjecaja i u hrvatskim oružanim snagama. Je li represija bila jaka od strane ustaških vlasti pred kraj rata, 44. Pa, slušajte, 45. rat je bio i u svakom slučaju osjećala se vojnički pritisak. Jasno da je svako djelovanje protiv države manje više se kažnjavalo. To je činjenica. To je tako. To niko ne može osporavati. Jer gledajte, ako vojska upravlja gradom, selom, tu nema oporbe, tu ne smije biti, tu je vojnički red, tu je zapovjed i to se mora slušati. U svakom slučaju da je to teško. Da. Imamo jednog gledatelja na telefonskoj liniji. Halo? Čujemo li se? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Marko, pozdrav vama i vašem gostu. Recite. Mogu li pitanje jedno za gospodina gosta? Ajde, recite. Ne znam točno, već sam se malo prije uključio. Je li postoji kakva razlika od onih četnika 41., 5. i partizana i ovi sadašnji? Ovi četnika koji su u Domovinskom ratu pa i dan danas još nastupaju, naređuju i tako dalje. Dobro. Razumjeli smo pitanje. Hvala na pitanju. Hvala. Evo, možete. Vrlo interesantno pitanje. Četnik je uvijek četnik. Četnik 41. godine je četnik 91. godine. I četnik sada je četnik. Istovjetan sa onim jer mu je cilj isti. Moramo zapamtiti jedan puta da onu liniju
Koprivnica, Karlovac, Karlobag, nikad se niko nije službeno odrekao. Dobro, imamo još jednu gledateljicu na telefonu. Halo, čujemo li se? Dobar dan i hvaljen Isus i Marija. Navijek je dobro reći. Izvolite, gospođo. Zove vas iz Zagreba, a inače vas zove jedna Slavonka. 86 sam je godina. Ja sam djevojčica bila od 16 godina sa križnoga puta. Inače sam iz sela Račinovaca. Želila bi nekako stupiti u kontakt sa gospodinom Fučekom. Da mi je da dođem do njega. Ja sam pisala i knjigu. Knjiga je naslov Moj križni put. Gospođo, Inače, moja Slavonija je opisana, dobro, a ujedno i cijeli moj život. Gospođo, evo, ako želite s gospodinom Fučekom razgovarati, u Hrvatski domobran kontaktirajte, ostavite podatke, recite da ste se javili, pa će vam se gospodin Fuček javiti da sad o tome ovako javno ne pripovjedamo. Gospodin Fuček, kako je izgledala kulturni život? Pjesme, kina, filmovi, kako su se ljudi zabavljali? Gledajte, kina su radila, istina nije bilo anglosaksonskih filmova, američkih i tako dalje, ali je bilo čeških, njemačkih, možda i koji drugih i tako dalje. Koncerti su se održavali. Recimo, bio je tada običaj da ispred glavne dnevne emisije u kinu, da je prije toga bio nekakav program na kojemu su zastupali poznati umjetnici. Vi ste u vojsci imali puno zanimljivih pjesama. Ajmo pogledati, imam još jedan prilog pripremljen iz tog filma Straža na Drini. Danas smo ga onako temeljito iskoristili. Molim režiju prilog pjesma pa ćemo prokomentirati te vojničke pjesme koje se na stadionima ponekad u nekim drugačijim tonalitetima pjevaju. Poznate ovu pjesmu? Da, poznata mi je. Pa ja znam puno pjesama, jer gledajte, u vojnoj školi mi nikad nismo kretali u stroju, a da nismo pjevali. Uvijek se je pjevalo. Bilo je poznato, recimo, poznata je bila Domobranska zastavnička škola iz Ilice 242, koja je svake nedjelje išla na Sveti Duh, na Svetu misu u crkvu i pjevala bi. Mogu vam reći da je jedan dio građana čekao da postrojba izađe, da škola izađe u formaciji vojnoj, da čuju pjesmu. Ste pjevali ono istrčale zagrebačke frajle? Pa je, to je bila ovako jedna, ali imali smo mnogo ljepših pjesama, nježnih. Možete otpjevati neko? Kada mi trava pokrije grob, majko ne plači ti, pamti da Hrvatska neće biti rob, ni će je nestati. Za moj grad, moje selo, dušmani najaču, uvijek trt, tekla krv niz moje čelo, stigla me i sama smrt. Za moj grad, moje selo, dušmani najaču, uvijek trt. Pa dobro vam ide. Dobro vam ide. A inače, najljepša je jedna koja kaže: kroz pusta brda vodi nas uski put. Kako ide ta? Kroz pusta brda vodi nas uski put, dušmanska horda pruža nam otpor ljud. Najuriš, braćo, pa makar mljet,
hrvatski barjak vodi na svet. Da, nisam čuo ni jedno ni drugo od tih pjesama. Zapravo ono što se čuje na stadionu su malo, kako bi rekao, grublje varijante neke. Sad slušajte, ja sam čuo tek poslije rata da ljudi pjevaju grube pjesme, ali ja mislim da ih vojnici tako nisu pjevali. Ajmo samo kratko, pri kraju smo razgovora, imamo još nekog na telefonu da ga čujemo, pustimo na nekoliko trenutaka. Halo, čujemo li se? Halo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Marko, kako vama, tako i vašem cijenjenom gostu. Pa, meni je drago da uzivate u ovako ove termine, da mi možemo pogledati prave Hrvate, prave domoljube. I zanima me jedna stvar, zbog čega se ovi današnji komunisti koji nisu htjeli ni 1941. a ni 1991. Hrvatsku skrivaju iza antifašizma i zanima me od vašeg gosta što misli o, ajmo reći, ustačku Za dom spreman. O pozdravu Za dom spreman. Tako, da. Dobro, hvala vam lijepo na javljanju. Evo, možete kratko komentirati. Što se tiče pozdrava Za dom spreman, to je, ja držim, stari hrvatski pozdrav i u njemu nema ništa fašističko. Jer zapamtite, kada su pozdravljali ustaški dužnosnici službeno, onda se pozdravljalo Za poglavnika i dom spremni. Ovo Za dom spremni, pa ja ne vidim tu ništa, to je za mene nevino. A ovo što je pitao za antifašiste? A slušajte, antifašizam to je termin koji trpi svašta. Iza njega se skrivaju najortodoksniji komunisti i boljševici. NKD-ovci, GPU-ovci, udbaši i oznaši. Oni najviše koriste taj termin. Oni koji su bili antifašisti protiv totalitarnog režima, koji je istovjetan, mogao bi skoro reći, sa komunizmom, oni se ne kriju iz imena antifašizma. Dobro, gospodine Fuček, pri kraju smo, evo samo još da pokažem, monografija Macelj 1945. Vi ste navodno sudjelovali u izradi ove knjige. Ste mi malo čas Nisam spomenuli. sudjelovao u izradi knjige. Ali sam sudjelovao u organizaciji onog sprovoda i držao tada govor. Evo, dakle, to je na godišnjicu tih maceljskih žrtava. Šta reći, gospodine Fuček, evo, hvala vam još jednom na gostovanju, na zanimljivim sjećanjima. Stojite dobro i neka poživi još puno godina. Da, hvala vama. Ne znam, možda mnogima nije bilo drago čuti što sam govorio. Pa evo, malo, ovo je demokracija, pa možemo malo čuti i onu drugu stranu, odnosno ovu drugu stranu. Poštovani gledatelji, to je bilo sve za večeras. Gledajte nas ponovo za tjedan dana na istom mjestu, isto tako na Facebook stranici Markov trg. Evo, moram samo pročitati čitao sam danas u vijestima kako je Joža Manolić optužio Karamarka da je bio suradnik UDBE, pa je sada pa je Karamarko reče da će tužiti Manolića, pa se u priču uključio Stjepan Mesić koji kaže da je prisustvovao razgovoru u kojem je Manolić upozorio Franju Tuđmana na Karamarkovu udbašku prošlost. Mislim, to mi je toliko smiješno, jer Stipe Mesić je sad svjedok. Dakle, ako trebate posao, zovite ministra Orsata Miljenića, ako trebate svjedoka, zovite Stipu Mesića. Evo, toliko od mene, poštovani gledatelji, vidimo se za tjedan dana i doviđenja.